Ako želimo doći, gospođo Slavice, do 400 stanova, moramo te stanove početi zadržavati. Dajmo ih u najam, pomozimo, budimo sigurni da ta mjera pomaže baš onima koji, kojima je potrebno. Ovi idu sad 10 godina, 43 stana, ovih 350 što ostanu ispod crte, ili stvarno misliš da će oni čekati 10 godina da opet dođe imati pravo, jer neki od njih više neće imati uvjete. Proći 46 godina života. Slažem se s vama da grad ne može sad u ovom trenutku izgraditi 400 stanova, ali ukoliko nam je cilj za 5 ili za 7 godina sa 120, dakle zadržavši ovih 40, doći na 200 ili doći na 250, onda nećemo do tog broja doći na način da prodajemo 43 stana koja smo skupo platili i otplaćujemo kredit. Ova prva odluka je samo sad za sljedećih 10 godina. E tu griješite, zato jer u članku 6 je predviđena mogućnost, znači ukoliko neko se pozove koji je potpisao ta ugovor na članak 6, on ukoliko je ostao u istim ovim uvjetima, on ima pravo, dakle grad mu je dužan prodati taj stan ukoliko on to zatraži. I zato nije točan... Ali ima reći novi natječaj za kupnju. Ne. Dakle, osoba koja bude imala pravo prvenstva na ovoj listi, samim tim pravom prvenstva ima pravo kupiti ovaj stan, a to smo mu pravo mi dali odlukom ukoliko koja će se izglasati u ponedjeljak. Ukoliko se zadovolje zakonski uvjeti u sljedećih 10 godina, zato jer je to sada nezakonito. Ono što je obećao gospodin Franković je nažalost nezakonito. Evo, i zato je tako članak 6 i onaj oblikovan.